Nakon prošlogodišnje stanke zbog pandemije koronavirusa, publika u Orašju je ove godine ponovno mogla uživati u tradicionalnom božićnom koncertu koji je održan po 14. put. Nastupaju sopranistica Vedrana Šimić, bariton Siniša Markanović i za klavirom je Milan Lucić. Poznati evo svjetski glazbenici koji su nastupali svuda po Europi, po svijetu, po Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i dobitnici brojnih nagrada. Uz klavirsku pratnju profesora Milana Lucića, glazbenici Vedrana Šimić i Siniša Markanović izveli su najljepše tradicionalne božićne pjesme i klasične arije. Ovo im nije bio prvi nastup u Orašju i, kako kažu, rado se vraćaju. Bila sam prije, znači, 14 ili 15 godina kad je prvi božićni koncert bio u Orašju. Sa Sarajevskom filharmonijom sam bila solistica, tako da mi je drago, dakle, pjevala sam na prvom koncertu. I evo danas sam ovdje, također u ovoj dvorani je prije par godina igrao film u kojem sam igrala, tako da sam bila i na premijeri filma. Publika i ljudi koji žive i rade na ovom području jako su topli i nekako, što je nama umjetnicima, jako je važna ta povezanost publike i nas umjetnika. I svaki put kad izađemo na ovu pozornicu, osjeti se ta energija. S obzirom na pandemiju, glazbenici se raduju svakom koncertu koji uspiju održati, osobito onom božićnom. Tako je kako, ali ne damo se i u nemogućim uvjetima nastupamo. Tako da srca zagrijemo i da barem na trenutak, na onaj sat i pol ili dva koliko budemo ovdje, svi zaboravimo na ova nesretna vremena koja su nas zadesila. Mislim da će publika biti jako zadovoljna i da će svako naći bar jednu kompoziciju za sebe, da ono nekako sa srce napuni i da osjeti taj već evo nadolazeći božićni blagdan. A publika je svoje zadovoljstvo koncertom pokazala nakon svake izvedbe.